počeli voliti i hvala Bogu neke smo i volili, ali naravno i danas imamo mi kao narod potrebe da budemo spremni odgovoriti na sve ove izazove, a ima ih nažalost i previše. Nadamo se da ćemo svi zajedno, ako budemo organizirani dobro, lakše doći do tih ciljeva. Malo previše pesimizma danas možda u društvu nije bez razloga, ali jednostavno u takvoj sam rekao situaciji gdje ne možemo baš previše utjecati na srednje tih ciljeva koje bi mi, evo, ali jedni tako smo dobro organizirani, sad to da nam politika, politička nikad nije bila, na neki način držali neke konce u rukama i zahvaljujući upravo ovim našim dobro organizirano i politički i svakako drugo, tako da ja vam želim evo danas ovdje da vidim da ste radili i da je rekao priprema neki bilo. Nadam se da ćete danas kući kazo održati u onako kako je to zamišljeno, da ćete izabrati ljude koji će i dalje predstavljati vas kad god treba i da se čuje baš tada. I ja vam želim prvo, evo da vam rekao to vladu, želim vam puno zdravlja i sve će u svakom vam živu. Dragi veterani, dragovoljci Domovinskog rata, s nadom da će ovaj današnji sabor biti uspješan, da ćete izabrati vodstvo, a što da je u ovo vrijeme od velikog značaja. Prvenstveno što je u ovo vrijeme i možda već idući tjedan u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine donosi se zakon o udrugama od posebnog društvenog značaja. Vi ste ta udruga i zbog toga je potrebito revidirati članstvo i održati ovaj sabor da imate legalitet i legitimitet. Par riječi iz 90. godina, dok nije bilo države i dok se država nije snašla ili nije se htjela snaći, dragi prijatelji, vi ste bili tu, vi ste stali u obranu hrvatskih prostora i hrvatskog naroda. Države nije bilo, a vi niste bojili. A onda postoji ona latinska krilatica ko odmah daje, dva put daje. Vi ste dva put dali, hvala vam. I evo, očekujem uspješan rad danas i dobar izbor. Hvala vam. A je vas lijepo vidjeti, hvala. Ovako radim, ko mene ne zna, ovdje vas dosta vidim. Ja sam Jovan Zvonjevčević, predsjednik udruge veterana i dragovoljaca Domovinskog rata Zapadno-Hercegovačke već pola godine. Pozdravljam rad mom predsjedništvo i ujedno im se zahvaljivam na dosadašnjem radu, jer smo dosad stvarno imali turbulentno vrijeme. Vlast su se pravila ovako i onako, branitelji su bili ugroženi ovako i onako. Nema aktivnosti koje nismo morali raditi ovdje. Sve u korist branitelja. Između ostaloga, za kriminalna rata i tako dalje i tako dalje, da bi riješili svoje probleme, ali nema veze. Ja vas sve sada pozdravljam. Pozdravljam gradonačelnika Širokog Briga, pozdravljam ministra branitelja županije Zapadno-Hercegovačke. Pa evo, nadam se da ću se dobro danas osjećati u mom Širokom Brijegu. Pa ima razloga zašto bude. Znači, u mom Širokom Brijegu. Ovako, kako je ministar već rekao, radi zakona i on će za neko, ja sam već dobio upozorbu vezano za ovaj zakon, on će i za nekoliko dana onaj bit će usvojen.
hrvatske vlasti i predstavnici Hrvata u Sarajevu već su se dogovorili da ide ovaj zakon. Znači, mi Hrvati moramo skupiti 10 novo revidiranih tisuća, 10.000 novo revidiranih članova. Mi do sad ništa nismo imali. Znači, ja kad sam preuzeo udrugu, mi vrlo malo smo tog imali, bilo je nešto u Prošiću, više nikdo. Kad je u pitanju široki brijeg, u posljednje vrijeme strašno dobro se to radi. Zatim vam u mozgu širokog briga što su shvatili ozbiljnost. A od vas svi očekivam da kad iziđete odavde da ćete sve branitelje motivirati da se učlane u ovu udrugu iz razloga što je to od vitalnog nacionalnog hrvatskog interesa. Sad nemojte neki od vas reći šta je to vitalni, pa šta je ovo, šta je ono. Znači, mi Hrvati moramo skupiti 10.000 članova, ako ih ne skupimo, mi nismo u sustavu federalnom, ni na proračunu, ni nigdje. I ne možemo aplicirati ni na kakva sredstva na nivou federacije, to će raditi neke druge ljude. I zato vas ja molim da ovo ozbiljno shvatite. Drago mi je da ste shvatili ozbiljnost izbora. A nije mi mrsko ni što imate, evo, čujem, kako čujem, četiri kandidata za predsjednika ove udruge. Kogod od vas bude izabran, morat će dobro sa mnom funkcionirati, raditi, ne bude li se dobro radilo, tražit ću od vijeća udruge da ga se smijeni. Jer ja imam svoje principe rada. Znači, tražit ću od vijeća udruge koje vi danas izaberete da ga se smijeni. I da izaberete i da organizirate novi sabor na široki vrijed. Kad gledamo cijelu našu županiju, to je općina od najviše stanovnika, i volio bi sada znat koliko ljudi zna o Širokom Brijegu, koliko je Široki Brijeg da poginulih ljudi da bi mi imali danas slobodu, ali i mi smo evo svi skupa doprinijeli našoj slobodi. Znači, Široki Brijeg ima maltene cijelu satniju poginulih ljudi i to najboljih boraca, a to je 98 i nema niko pravo da sebi nešto uzima za pravo da bi ovdje ovo ili ono, i zato imamo izbore danas, da se dogovorimo da ovdje budemo pristojni ljudi, da budemo demokratski ljudi, da tu vidim kutiju. Ne očekivam ovdje bilo kakve svađe, bilo kakve, jer ovdje ovo govori samo iz razloga što je nekad ovdje bio organiziran sabor, pa je samo tako ona je prošla. Nije se izabralo vodstvo. Znači, kogo bude, kad su mene izabrali u Spadnji zapadno Hercegovačkoj, nije bilo svim ljudima drago što sam ja izabrao. I njihovo je pravo što ih nije bilo drago. Da imate druge ljude da je drago što sam ja izabrao. Znači, većina će pobijeti, budite pristojni, budite organizirani, a kad iziđete tamo za kutiju, kad budete glasali, dobro smislite, dobro analizirajte te kandidate, obavezno uđite ovo što je ministar rekao, sami početak rata, pa do kraja, znači rat je počeo, nije u nas rat počeo 18.9.1991. nego puno prije, a nije završio Dejtonski sporazum 23.12.1995. nego 1996. Tako da znate, rat je ovdje trajao dosta dugo. Znači, mi smo bili napadnuti sa dva naroda, Muslimanima i Srbima, i ovdje se moralo, ne znam da to ikad govorio, znači, toliko je rat trajao. Ako je neko bio u ratu 2 godine, 3, a nije ranio, ja postavljam pitanje ti ove isto iduće godine bio. Mi smo mogli izgubiti svoju državu i svoju naciju čak 90, 95. godine.
A počeli smo se braniti 90. godine, ne 90. Jo, izvini što te prekidano, došli smo izabrati ovdje rad, nismo došli slušati pridiku, neći i sad, primjena, svi se ovdje branice i znadu kaj je rad bio, koliko je trajao. Skratite malo, da ljudi, pa vidite. Dario, boli, ajde. Pa nije mogli, te, pa. Samo govori realnost jedno, nismo došli, ovo su branitelji. Predstavio se fino, rekao da je do predsjedniku, predsjednik uđe gdje županijska. Znači, došao sam u svoj široki vrijed. Nisi ne kaže, nego govorim da se odgovorači ne znam. Dario, molim te, nemoj. Došao sam u svoj široki vrijed, ja sam predsjednik županijske organizacije i odgovoran sam ih za ovo ovdje. I nastojat ćemo da to dobro se završi. Znači, kad budete glasali dobro, svakog kandidata proučite šta je on radio, gdje je radio, kakav utjecaj u svojoj sredini ima i tako dalje i tako dalje. I evo, neću više, evo poslušat ću Darija Rezića, neću više govoriti, ali ću vam reći ovo što je još na kraju gradonačelnik reka, to je vlada malo apatije ovoga onoga, a ja bi nešto drugo reka isto po toj temi, budite ponosni. Budite ponosni. Kad uđete u povijest našeg hrvatskog naroda, zaključit ćete da niko u povijest, niko nije dao ono što smo mi dali. Znači, stvorili smo dvije države, našu hrvatsku državu, a ni Bosne, ni Hercegovine ne bi bilo da nije bilo nas. Znači, imali smo tu i referendum, imali smo i ovo i ono, i čak i tako da trebamo biti ponosni. A kako je nami sada? Šta je nami sada? To je najviše o nami. Šta radimo, kako se angažiramo i tako dalje i tako dalje. Evo, neću više duljiti. Ja vam želim sve najbolje. Želim vam uspješan rad. Želim vam korektno ponašanje na Saboru i živjeli. Ja sad vas pozdravljam, znači od prisutnih pozdravljenih 98 kandidata, 377. Kandidaturu su izjavili Nedjeljko Bokšić, Boro Hrkač, Vlade Ljubić i Darija Rezića. Jesu li ispravne kandidature? Ispravno sve, možete nastaviti. Nekad su nas tršali po leđama i govorili, ajte, a u sebi su vodili budale ginute, a mi smo našli djecu u malosti i školovanje. Danas mi smo imali teret oko grada, utek. On ne voli, danas nema. Školovanje se nastavio i nakon umirovljenja, znači nisam mogu sjetiti dok će, aktivirao sam se vam u društvenoj zajednici, na ljudi svojoj, pa evo sad sam završio, zadnje je tovno sam sam vijesnik u gradskom vijeću. Ali da napominjem, udruga je nestranačka organizacija. Ima još jedan članak, ali to možemo, to je da svaki član ima pravo birati i biti biran. Nije nas ovdje 80 koliko, ako smo mi svi branitelji. Ako mi možemo uzeti pravo da mi biramo u ime toliko je bilo širokom, 1400 nešto branitelja. Brati svaka na čast. Kako bi to ja bio kandidat za predsjednika kad se ne bi sjetio naših generala koji danas ne smiju doći ovdje, a dokazuju svoju nebitnost. Politiku gledajte, vlade je dobro rekao, izvoli gradi karijeru, i vajte im isto rekao, izvolite ljudi, kante se branitelja, budite branitelji, budite samo branitelji i predstavljajte branitelji, nemojte predstavljati niku političku opciju. Ni u ratu nije bilo ni politike, ni opcija političke, bili su branitelji. Ima poslovnik Jozo ima poslovnik, hoćemo pričati dalje Jozo, hoćemo birati kako je županija stavljena. Ona izre samo na prvo. Ministre, samo kaže što piše i poslovnik. To je sta više mlađenja branitelja. Slažem se, neće više biti mlađenja. Biće sad ovo.
da li ste spremni ući u taj koštac i pobrinuti se za sve branitelje? A evo, koliko mi dosadašnjeg rada ljudi mogu prepoznati, znači moj stil rada je ne sam, znači radio sam u svim organizacijama i tijelima kojim sam bio uključen sa suradnicima. Ako mi ovdje danas izabrani, izabranu riječ, ne budemo radili skupa, znači ja kao pojedinac ne mogu ništa sam promijeniti.